Anturium je predivna tropska biljka koja svojim srcolikim crvenim cvjetovima ukrašava naše domove. Vrlo je jednostavna za uzgoj, a presađivanje je potrebno samo ako pokazuje biljka svoja 3 glavna znaka. Prvi znak je kada korijenje viri izvan površine supstrata. Drugi znak je kada korijenje viri izvan drenažnih rupa. A treći je kada voda prilikom zalijevanja vrlo brzo prođe kroz teglu. Ukoliko vaša biljka ne pokazuje ni jedan od ovih znakova, radije sa presađivanjem pričekajte do proljeća, a mi ćemo krenuti u presađivanje ovih svojih primjeraka. Ova biljka je specifična po tome što prilikom presađivanja treba što manje dirati korijen. Zato ćemo na malo drugačiji način ju presaditi nego ostale sobne biljke. Za sadnju ću koristiti ovakvu teglu koja je odlična jer sama po sebi ima već ugrađeno drenažno dno. Za presađivanje koristit ću mješavinu supstrata od humusa, kokosa, krupnog zeolita i kore za sadnju orhideja. Ova mješavina bit će idealna i daće onu traženu prozračnost tla koju Anturium traži. Kako bi što manje dirala korijen, poslužit ću se malim trikom kod presađivanja. Važno je napomenuti da prilikom sadnje kruna same biljke ne smije biti ispod razine tla kako je do sada rasla. Znači da ću dodati samo malo ovako zemlje, tek toliko po površini. Ovako presađenu biljku smjestite na sjenovito mjesto i izostavite prihranu nekoliko sljedećih mjeseci, čisto kako bi se biljka prilagodila na nove uvjete. Možda će kroz koji tjedan izgledati poprilično uvelo, ali to je čisto posljedica stresa zbog presađivanja. A sad vam za kraj idem pokazati još jedan trik kako ovu biljku možete razmnožiti. Pripremite posudu sa supstratom kao i kod presadnje samog Anturiuma. Odrezat ću ovaj crveni dio biljke. Pažljivo ću odrezati ovaj crveni dio koji je zapravo list, a cvijet, ovaj žuti dio, ću koristiti za sadnju. Još je potrebno dobro navlažiti posudu jer Anturium voli vlažno, ali ne premokro tlo, a rezultate ovog presađivanja pratite na društvenim mrežama.